Igor Zekutor. Hvala lepo. Hvala lepo. To je sin od gospodina mog velikog druga Jovan Zekutora. Harmonika, prvi put među nama, ti prvi put u partiju, jako gospodin Mereka, Jumorus. Kaže moj drug ugodim Zoran Paunović. Jedan veliki basista, sjedno svira violinu veoma dobro. Gospodin Markas. Gospodin Bunjar Branko. Gospodin Aki, solo gitara. Javite se za Vezara su Zorica i gospodin Bući. I naš stanovo najbolji violista u Braničarskom okrugu Jovica Štraus. Hvala lepo Jovice, hvala lepo uvek. Ovako, za ovo sve, zahvaljujem se svima vama, želim vam prijatno večer. Ne je bilo vas, ne je bilo ove muzike večeras. Nazvao sam ovom sam brojom, nema problema. I tako. E sad ovako. Za najveću zahvalnost vama i vama zadužujemo gospodina predsjednika i moju malenku saveznika, moju malenku Sloba i Zoran Dalaz i Željko. Hvala puno, idemo dalje. Aplauz, bre! Blagodarimo. Idemo dalje.